Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Cijenjeni glavni imam, uvažene kolege, imami, braćo i sestre, hvala Allahu, gospodaru svjetova, salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sa istoka rujna zora budi, sva priroda iza sna se budi. Zora nebo rumenilom šara, a cvijeće pupove otvara, na pokoru mirisave ruže, ni slavuj danas se ne tuže, već veselo pjesmice pjevaju velikome ovom događaju. Još ne biješe dobro ni svanulo, a kamoli sunce ogranulo, kada Abdul-Mutalibu javi da je biser njezine ljubavi, sin njegova sina Abdullaha, prije zore i ranog sabaha od svoga se sedefa rastao i ko alem u mraku zasjao. U tom času stari djed je bio pokraj Ćabe i tavaf činio. Kad radosna vijest njemu dođe, odmah kući Amininoj pođe, s cijelom grupom viđenije ljudi što se bijehu zadesili tudi. Po arapskom starom običaju majke djecu svoju sakrivahu, ni jedna ga nikom vidjet ne da, starješina dok ga ne pogleda. Kad opazi na vratima djeda, ona otkri sina Muhammeda. Svi prisutni u čudu gledahu i starome djedu čestitahu, što mu dade Bog unuka krasna, svijetla čela koji zvijezda jasna. Oči su mu surmom podvučene i obrvam tankim obrubljene. Lice mu je milije već sunce kada zlati izjutra vrhunce, uz ostala savršena uda vrat mu biješe kao u labuda. Toliko rekao, ja ne mogu više, ko njegove čari da opiše. Braćo i sestre, okupio nas je mevlud. Pejgamberov rođendan. Došli smo da obilježimo taj dan veliki, čovječanstvu važan. Došli smo, podvlačim, taj dan obilježiti. Ne proslaviti. Mi ne okupljamo se ni da novu hidžetsku godinu slavimo, već da je obilježimo. Mi i Lejletul Kadr obilježimo. Mi sve važne datume iz historije nam slavne obilježavamo s jasnom namjerom da poruke tih događaja obilježe naš život. Okupio nas je mevlud. Došli smo da upoznamo miljenika Božijeg, da upoznamo onog koji je usvetun hasene, uzor najljepši ljudima do dana sudnjega. A on je sallallahu alejhi ve sellem poslanik čovječanstvu. U nizu osobina koje ga posebnim u odnosu na druge poslanike čine ova, da je čovječanstvu poslan, je izuzetna. Allah dželešanuhu nam kazuje da je on milost svjetovima. Kazuje nam da je došao da nam riječ Božiju kazuje, da nas očisti, knjizi i mudrosti nauči. Uzvišeni nam kazuje da je on, čujte, samo čovjek kojem se objavljuje i kao takav uzor ljudima. Allah dželešanuhu naglašava da je on čovjek, želeći nam reći da to što Muhammed alejhi selam živi, za koga je? Za čovjeka.
On je čovjek poput nas. To što je on bio, a bio je Kur'an uživo, jer supruga mu, Hazreti Aisha, opisujući njegov život, veli, bio je život njegov šta? Kur'an. To da je njemu život bio Kur'an, a on je bio samo čovjek, znači da i naš život može to biti ako mi to želimo, jer je Kur'an za čovjeka. Mi smo, braćo i sestre, na dunjaluk došli sa u nas od Gospodara svjetova udahnutom dušom koja je davno, u prapočetku, u ezelu Gospodara svjetova priznala. Rekla je, ti si moj Gospodar, svjedoči. Ali smo jednako tako na ovaj svijet došli, a da o svijetu u kojem nam je živjeti ne znamo ništa. I onda smo obavezni učiti. Bog uzvišeni nas opisuje, veli, on vas iz trbuha vaših majki izvodi, vi ništa ne znate. I daje vam sluh, vid i razum da biste zahvalni bili. Da bismo zahvalni bili, trebamo naučiti kako se ta zahvalnost iskazuje. Čovjek je biće koje uči, a uzvišeni mu je poslao učitelja, pejgambera, kao milost svjetovima, da nas poduči knjizi i mudrosti. I tako smo mi naučili da smo obavezni sticati znanje. Da smo obavezni naučiti granice koje ne smijemo preći u našem životu. Da smo obavezni naučiti propise naše vjere kako bismo je živjeli. Da smo obavezni naučiti koje su to forme kroz koje se iskazuje Allahu Đelešanuhu pokornost i zahvaljuje mu se na neizmjernim blagodatima. Naučio nas je pejgamber da trebamo klanjati i kako se klanja. Naučio nas je da trebamo postiti šta su propisi njegovi. Naučio nas je da trebamo iz imovine naše zekat davati i inače dijeliti kako bismo taj imetak očistili i zaštitili. Mnogo toga nas je pejgamber naš voljeni naučio i opomenuo nas da će svaki čovjek, la jezalu kadem ibne Adem, svaki čovjek doći pred Gospodara svjetova i neće koračiti dalje dok ne odgovori između ostaloga da li je radio ono što je znao. Ebu Derda radijallahu anhu veli, mene je najviše strah da kad dođem pred Gospodara svjetova, da mi tad duša moja ne kaže, duša moja, a već spomenu smo te naše duše, 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje su Gospodara svog upoznale i priznale ga. Ta duša koja zna za svevišnjeg, da mi ta duša, veli Ebu Derda, pred svim stvorenjima, pred svevišnjim Bogom ne kaže, o moj vlasniče, jesi li znao propise vjere? Jesi li znao kako se treba na zemlji ponašati, kako živjeti? Jesi li znao? A ja kažem, da, znao sam. A ona mi rekne, pa šta si radio sa svojim znanjem? Allah Đelešanuhu nam ništa, kako to on uzvišeni kaže, u vjeri teškim nije učinio. I ništa nejasnim ostavio. I mi uglavnom svi znamo, jer je el halalu bejinun vel haramu bejinun. I halal jasan i haram jasan. Kako
trebamo živjeti. Znamo gdje su granice koje ne smijemo prekoračiti. Ali moramo znati i zato se sjećamo pejgambera našeg voljenog u mjesecu Mevludskom. Moramo znati da ćemo biti pitani za to naše znanje. Poslanik nas opominje, zato smo došli da ga čujemo. Nećeš otići ispred Boga dok te on ne bude pitao jesi li ono što si naučio živio. Buharija i Muslim bilježe da je poslanik rekao: meni pripada 5 imena. Ja sam Muhammed, mnogo hvaljeni. Ja sam Ahmed, pohvaljeni. Ja sam Mahi, onaj pred kojim kufr nestaje. Ja sam Hašim, onaj oko kojeg će se ljudi na sudnjemu danu, kad proživljeni budu okupiti. Ja sam Akib, posljednji. Poslije mene nema više poslanika. A Allah dželešanuhu ga je, kako bilježi Buharija i Muslim, nazvao blagi i milostivi. U drugoj predaji veli: ja sam Ahmed, ja sam Muhammed, ja sam Mukafi, posljednji vjerovjesnik, ja sam poslanik tevbe i milosti. Došao je da nas nauči da naša vjera nije i ne smije biti svedena u našem životu samo na obred. Da ne mislimo da smo našim dolaskom u džamiju, našim namazom, našom džumom, bajramom, benici moji, braćo muslimani, u džamiji je obred, islam je napolj. Islam je u svakodnevnici. Islam je život. Islam te uči kako ćeš biti dobar muž i otac. Islam te uči kako ćeš biti dobar komšija i radnik. Jednostavno rečeno, Islam je svakodnevnica. Došao je poslanik da nas nauči da ga slijedimo. Mi nismo imali priliku poslanika susresti. Nismo ga očima vidjeli. Ali smo u prilici da svaku njegovu osobinu upoznamo. U prilici smo da o svakom koraku njegove poslaničke misije čitamo. Omogućeno nam je da i naš životni korak dunjalučki bude na stazi kojom je išao poslanik sa onima koji su u Kur'anu nazvani es-sabiku, nesabiku. Prvi i uvijek prvi, ashabi njegovi voljeni. Zabilježeno je u zbirkama hadijskim da je poslanik jednoga dana ovako sjedio sa ashabima, kako se kaže u predaji, zagledan u daljinu, osluškujući šta mu Džibril tajno govori. Pa reče ashabima: sad će među nas doći čovjek koji će biti stanovnik dženeta. Mi smo se, veli Abdullah ibn Amr ibn As, obazirali. Nestrpljivo čekali ko će doći i pojavi se Sa'ad ibn Ebi Vekas. Ja sam, veli Abdullah ibn Amr ibn As, oblijetao oko njega, zapitkivao ga koje djelo